34. zadatak. Kroz horizontalnu cijev različitih poprečnih presjeka protječe voda. Poprečni je presjek užega dijela cijevi 5 cm na kvadrat, a šireg dijela cijevi 20 cm na kvadrat. Kolike su brzine protjecanja vode u užem i širem dijelu cijevi ako je razlika statičkih tlakova delta P jednaka 3 puta 10 na četvrtu paskala? Gustoća vode iznosi 1000 kg po metru kubnom. Ajmo si najprije skicirati o čemu se ovdje radi. Znači kaže nam da imamo uži dio cijevi i širi dio cijevi, pa će nama skica izgledati otprilike ovako. I naravno imamo dva poprečna presjeka, jedan na desnom kraju, to će biti ovaj ovdje, i jedan na lijevom kraju cijevi, ovaj manji, pa ću ovoga lijevo označiti sa S1 i on će biti 5 cm kvadratnih, a ovaj desno će biti S2 i on će iznositi 20 cm kvadratnih. Ono što se od nas traži je da izračunamo kolike će biti brzine V1 u užem dijelu i brzina V2 u širem dijelu ove cijevi. Pa prije nego što krenemo raspisivati formule, ajmo si malo ljepše zapisati te podatke. Imamo znači kao što sam rekao S1 koji iznosi 5 cm kvadratnih, S2 koji iznosi 20 cm kvadratnih, te imamo delta P koji iznosi 3 puta 10 na četvrtu paskala i znamo kolika je gustoća vode. Ona iznosi 1000 kg po metru kubnom. A nas se traže dvije brzine, V1 i V2, znači one će biti upitnik. Kako bi u ovom zadatku došli do rješenja, morat ćemo koristiti dvije jednadžbe. To su jednadžba kontinuiteta koja kaže da je S1 puta V1 jednako S2 puta V2, znači omjer protoka kroz ovaj manji presjek će biti jednak protoku kroz ovaj veći presjek. A druga jednadžba koju ćemo morati koristiti je naravno Bernoullijeva jednadžba. Ona glasi P1 plus 1/2 ρ V1 na kvadrat plus ρ GH1 je jednako P2 plus 1/2 ρ puta V2 na kvadrat plus ρ GH2. Mi nećemo koristiti cijelu formulu, ali ajmo najprije objasniti što je koja od ovih oznaka. P1 i P2 će označavati statički tlak, dok će 1/2 puta ρ puta V1 na kvadrat i 1/2 puta ρ puta V2 na kvadrat označavati dinamički tlak. Te treći dio jednadžbe su ρ GH1 i ρ GH2 koji u ovom slučaju nama neće biti potrebni i oni označavaju hidrostatski tlak. Znači da objasnim zašto nam neće biti potrebni. Svaki puta kada imamo horizontalno postavljenu cijev, a to nam piše i ovdje u zadatku, znamo da će ρ GH1 biti jednako ρ GH2, odnosno iznosi H1 i H2 će biti jednaki, što znači da će se u konačnici te dvije veličine skratiti, pa ćemo ostati sa formulom koja glasi P1 plus 1/2 ρ V1 na kvadrat je jednako P2 plus 1/2 ρ V2 na kvadrat. I sada kada smo odredili ove dvije jednadžbe, odnosno formule koje ćemo koristiti u ovom zadatku, možemo vidjeti da ćemo dobiti dvije jednadžbe sa dvije nepoznanice. Pa kako bi se toga riješili, ajmo iz prve ove jednadžbe kontinuiteta izraziti V1. Pa pišem da je V1 jednako S2 puta V2 kroz S1. I sada ćemo taj V1 moći ubaciti ovdje i dobiti naše rješenje. Na prvu si možda mislite, pa dobro nemamo ni P1 ni P2, ali gledajte što će se dogoditi ako ih prebacimo sa iste strane. Pa mogu napisati da će 1/2 ρ V1 na kvadrat minus 1/2 ρ V2 na kvadrat biti jednako P2 minus P1. Kako bi nam bilo kasnije lakše, prebacio sam i ovaj dinamički tlak lijevo. I sada možemo vidjeti da ovdje imamo P2 minus P1, a u zadatku nam je zadano koliko iznosi delta P, pa možemo vidjeti da će upravo to biti delta P. I sada kada umjesto ovih V1 ubacimo ovaj izraz S2 puta V2 kroz S1, jedina nepoznanica u ovoj formuli će nam ostati V2, pa ajmo to sada i napraviti.
pa ću ja u idućem redu izlučiti ovu 1/2 puta ρ ispred zagrade, odnosno imat ćemo da je 1/2 puta ρ jednako v1 na kvadrat minus v2 na kvadrat. I naravno zatvorim zagradu i to će onda biti jednako našem delta p. Pa ajmo pomnožiti ovaj cijeli izraz sa 2 i prebaciti ovaj ρ lijevo. Pa ćemo dobiti da je v1 na kvadrat minus v2 na kvadrat jednako 2 delta p kroz ρ. I sada možemo ubaciti ovih v1, ali kako bi nam bilo lakše, ajmo prvo ubaciti brojeve za s1 i s2. Pa je to onda 20 puta v2 kroz 5. Odnosno vidimo da je 20 podijeljeno sa p 4, pa ćemo dobiti da je v1 jednako 4 puta v2. I sada to ubacujemo tu lijevo, pa ćemo imati da je 16 v2 na kvadrat minus v2 na kvadrat jednako 2 puta 3 puta 10 na četvrtu kroz 1000. Sa lijeve strane ćemo dobiti 15 v2 na kvadrat, a sa desne strane će nam ostati 60. To sada podijelimo sa 15 i dobit ćemo da je v2 na kvadrat jednako 4. To još samo korijenujemo i dobili smo tu drugu brzinu i ona iznosi 2 metra u sekundi. Sada kada znamo tu brzinu, samo je možemo ubaciti ovdje lijevo i dobit ćemo da je v1 4 puta 2, odnosno 8 metara u sekundi. I s time smo izračunali obje brzine koje su nas se tražile u ovom zadatku i došli do našeg konačnog rješenja.